Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u regionalni dnevnik. Evo tema koje danas donosimo. 44 pomagača u nastavi za učenike osnovnih i srednjih škola u Virovitičko-podravskoj županiji. Potrebe za njihovim uslugama još veće. Najljepša okućnica i balkon u općini Pitomača. Obitelji Dijaković i Pavleković iz Otrovanca svaki slobodan trenutak ulažu u uređenje svojih domova. Za trud je stigla i nagrada. Jesen pred vratima. Doznajemo kakvo nas vrijeme očekuje u najšarenijem godišnjem dobu. Dvanaest osnovnih i pet srednjih škola iz Virovitičko-podravske županije uključilo se u projekt IN-IN integracija i inkluzija. Za razdoblje od 6. rujna pa sve do kraja ove školske godine za učenike osnovnih i srednjih škola s teškoćama u praćenju nastave osigurano je 44 pomoćnika u nastavi. No iz škola ističu njih 44 još uvijek je malo s obzirom na broj učenika s teškoćama. Kroz dogledno vrijeme ističu iz županije i to bi se moglo promijeniti. Od Orahovice do Pitomače brojne su osnovne i srednje škole potpisale ugovore s pomoćnicima u nastavi. Njih 44 pomagaće učenicima s teškoćama u praćenju nastave i svladavanju gradiva. U Orahovačkoj osnovnoj školi Ivane Brlić-Mažuranić, u kojoj je 385 učenika, dvoje imaju potrebe za asistentom. No pomoć će u tekućoj školskoj godini primati samo jedan učenik. Imamo potrebe za dva asistenta u nastavi, s tim da ima više djece sa teškoćama, no nemaju svi potrebu za pomoć u nastavi. Mi se nadamo da ćemo dobiti odobrenje za još jednoga, kroz ovaj drugi dio provedbe projekta. Nadaju se tome i u Pitomači. Tamošnja srednja škola Stjepana Sulimanca ove je godine potpisala ugovor s dva pomoćnika u nastavi. Voljeli bismo da smo dobili i više pomoćnika u nastavi jer potreba postoji, dakle postoji više učenika kojima trebaju pomoćnici u nastavi. Za sad je ovako, a nadamo se da će u budućim projektima zapravo Republika Hrvatska prepoznati potrebu pomoćnika u nastavi i to uvesti kao radno mjesto u sve škole u Republici Hrvatskoj, gdje bi onda takva radna mjesta bila financirana iz državnog proračuna. Jer to još uvijek nisu. Projekt vrijedan gotovo 8 milijuna kuna financiranje iz Europskog socijalnog fonda te operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali. Na ovaj način smo eto, za 44 učenika koji su u redovnom sustavu osigurali pomoć kako bi im pripomogli u njihovom odvijanju ne samo redovnog procesa, nego i onih njihovih svakodnevnih zadaća koje imaju. Kako bi svoj posao što bolje odrađivali, prošli su i edukaciju, što im je omogućilo poslovno učilište Eduka Plus iz Virovitice. Kroz ovih 20 sati koliko je po projektu predviđeno, odradili smo određene teme koje pokrivaju područja koja dakle predaje psiholog, diplomirani defektolog i pedagog. To su dakle teme koje pomoćnicima pomažu da bi se što bolje i efikasnije snašli u sada toj novoj ulozi. Program edukacije trebalo bi proći još 20 asistenata i tada bi svi učenici s teškoćama na području Virovitičko-podravske županije imali odgovarajuću pomoć pri učenju i praćenju nastave. Iz županije najavljuju to bi moglo biti uskoro. Još uvijek za 20 učenika se traži model financiranja i davanja također za te učenike potrebne pomoći u redovnom sustavu. Ja se nadam da ćemo iz ovih 20 učenika kroz dogledno vrijeme imati odgovore i uključiti i dati im pomoć koja će im prije svega biti potrebna za savladavanje svakodnevnog, za neke i teškog rada koje imaju u nastavi. Na taj će način i učenici s teškoćama brzo i kvalitetno savladati gradivo, ići u korak sa svojim vršnjacima. Uz pomoć svojih asistenata moći će se prilagoditi i svakodnevnim školskim izazovima.
Dok jesen polako pokazuje svoje rano lice, u općini Pitomača mještani zbrajaju i oduzimaju svoje plodove rada započete još proljetos. Uz sadnju povrća i voća, u tom se kraju puno pažnje pridaje i uređenju dvorišta i balkona. Upravo zato je Stručni sud općine i turističke zajednice na manifestaciji pred vratima jeseni dodijelio priznanja najljepše uređenoj okućnici i najuređenijem balkonu. Obitelj Dijaković iz Otrovanca ima najuređeniju okućnicu općine Pitomača. Tako je procijenio Stručni sud nakon što su pregledali sve prijavljene okućnice. No posao nije bio ni malo lak, jer nakon 10 godina ovakovih proglašenja mnogi mještani ulažu puno truda, a najviše ljubavi u uređenje svog dvorišta. Vremena se odvaja dosta. Svakodnevno zalevanje, prihranjivanje, gotovo reći ako hoćete da bude cveće, tako to morate. Inače nije tako ako se ne održava onako kako se to mora. A izdvaja se vremena moguće i po 2 sata barem dnevno. Isto je i s balkonima, velike količine ljubavi, malo vode i prihrane i eto nagrade za najuređeniji balkon koji je dodijeljen obitelji Pavleković, također iz Otrovanca. Ja sam to cvijeće zavoljela od svojega djetinjstva i svaki cvjetić koji god je bilo kakav na svoj način, on je meni drag i prirasr srca. Jako drago cvijeće, jako voli cvijeće. Makar kakav cvjetić bil, on je za mene cijenjen. Uz ljubavi spomenutu prihranu svaka godina je novi izazov za ljepotu surfinija, jer njihov uzgoj uvelike ovisi o količini sunca. Naši balkon i kuća vidite recimo izložen jako suncu. I onda dok je jako sunce, malo i požučka do je tak, ali dok je ono normalna godina, dok nije jako sunce, ok. I dobra godina i malo razmjene iskustava onih koje povezuje isti interes, to jest ljubav prema cvijeću i ljepoti okoliša. Supruga ide puno po malim sajmovima s povrćem i s tim ostalim našim znači proizvodima, pa onda vidi od cvećara tam, pa čuje od cvećara koji se bave s rasadima, jer i mi proizvodimo rasad povrća isto, pa onda tako da puno čuje toga od njih. Na zadovoljstvo svih posjetitelja, namjernih ili slučajnih putnika, okulje, pokoliš i cvjetni balkoni dobra su podloga za razvoj turizma ovog dijela Podravine. To nam je izuzetno važno iz razloga jer zapravo samo uređenje okućnica, kuća, ali i ti nekakvih prilaza kućama je zbog samog posjetitelja, odnosno samom posjetitelju jednako važno kao i uređenje javnih površina. Jer na putu, znači do samog odredišta, svaki naš posjetitelj mora proći u svaku tu okućnicu koja se nalazi na tome putu. Pa čujte, znači nam dosta da bi nas poticalo i dalje, da bi još bolje to održavali, sve ostalo. To vam je osjećaj da vam ne mrem opisati jako lijepi i jako lijepi doživljaj. I primiti nagradu, to je jako lijepo. Ljepota i miris cvijeća svijet čini ljepšim mjestom. Čini se dobar poticaj svima da dogodine prijave svoje okućnice i balkone na ovaj natječaj, a dotada valja uživati u prvim taktovima najšarenijeg godišnjeg doba u godini. Najšarenije godišnje doba, ako je suditi po vremenskim prilikama, već je počelo. Proteklih dana na Virovitičkom području palo je kiše gotovo kolika je prosječna količina padalina za cijeli rujan. Kakva je jesen pred nama, kišovita ili suha, Ines Giba Jambrišaku pitala je našeg prognostičara Kristijana Paljara. Klimatološka jesen započela je 1. rujna. Čini se da je palo već dovoljno količine kiše za cijeli rujan. Međutim, o vremenskim prilikama ili neprilikama cijele jesen razgovarat ćemo s našim dežurnim prognostičarima. To je naravno Kristijan Paljar. Kristijane, dobar dan, dobrodošao u naš dnevnik. Dobar dan tebi, dobar dan svim gledateljima Plave televizije. Kao što sam rekla, klimatološka jesen je započela, međutim i ljeto je iza nas. Možda bi bilo dobro da napravimo neki sažetak ljeta prije nego krenemo otkriti našim gledateljima kakva nas jesen zapravo čeka.
Pa možemo reći da je ljeto, sukladno najavama i prognozama, obilježila iznad prosječna toplina. Maksimalne vrijednosti nad područjem grada Virovitica, ali šire i okolice, smo mjerili 10. kolovoza 35,1 i to u hladu. Tako da gledajući ljeta u Rikverc, ipak nije bilo toliko vruće i toliko ekstremno toplo. Što se tiče oborina, oborina ovog ljeta je bilo dovoljno, odnosno u principu smo ispoštovali nekakvu kvotu što se tiče oborina za područje šireg dijela županije. Tako je područje županije uglavnom dobilo od 200 do 300 litara kiše po četvornom metru, što zapravo odgovara svim trim ljetnim mjesecima gledajući općenito prosječnim vrijednostima. Kada smo kod jeseni, jesen je već započela 1. rujna klimatološki. 23. rujna u 3 sata i 54 minuta ona dolazi kalendarski, a početak rujna je već zapravo i obilježio vremenski period bogat oborinama i mi smo već sada zapravo ispoštovali cijelu rujansku količinu oborine, tako da zapravo već od sutra ne bi trebalo više pasti kiše da bi imali cijeli klimatološki prosjek, no nas se ne pita, pita se vrijeme. Što se tiče... Samo malo, dakle, ono što smo rekli našim gledateljima za ljeto, zapravo smo točno prognozirali, pa vjerujem da mnogi čekaju sada što ćemo prognozirati, kakva nas kompletna jesen čeka, možemo li možda ostaviti ljetnu odjeću negdje pri ruci ili ipak treba vaditi zimske jakne i neku topliju odjeću. Pa kada smo kod ljetne prognoze, ona je zapravo bila dosta točna. Oborine smo malo pogriješili, ipak tip oborine je teško prognozirati, osobito kada su pljuskovi u pitanju. Oni zbilja lokalno mogu donijeti više količine oborina u odnosu na područja koja su jako malo udaljena, pa ne mora pasti niti kap kiše. I to se dešavalo i ove godine, tako da je zapravo najava ljeta bila sušnija. Mi smo zapravo imali prosječno kišno ljeto, ali temperature zraka su pogođene. Što se tiče temperature zraka u tjednima i mjesecima pred nama, ne treba još spremati ljetnu odjeću, odnosno ljetnu garderobu. Već polako temperature zraka blizu 30 nas očekuju u tjednu koji dolazi, tako ćemo svi polako ponovno vraćati te ljetne asortimane robe, no ipak ne treba više očekivati vrijednosti iznad 30 što se tiče narednih tjedana, ali i mjeseci. Sve u svemu nećemo i sada iz ljetnih japanki u čizme i zimske jakne. Polagano će sve to zapravo ići u tjednima i mjesecima koji su pred nama, tako da jesen 2018. godine trebala bi obilježiti iznad prosječna toplina. Očekujemo nešto toplju jesen u odnosu na proteklu. Što se tiče oborina, oborina će biti i oborine već zapravo i bilo, ispoštovali cijelu rujansku kvotu samo 5 do 6 dana ovog mjeseca. Također, listopad i studeni će obilježiti oborinski aktivni vremenski period. Cijela jesen će biti topla, odnosno topli u odnosu na proteklu. Velika je vjerovatnost nešto hladnijeg vremenskog perioda na samom kraju jeseni, odnosno jeseni sezone, pa možda i snijega, i to prije svega u višim predjelima Virovitičko-podravske županije, a možda i u nižim. Dakle, znamo se pripremiti, imati kišobran u svakom slučaju pri ruci, ali hladno biti neće, možemo zaključiti kao neki sažetak. Tako je, topla i kišna jesen je pred nama, tek pred kraj jesenske sezone treba očekivati nešto. Hladni vremenski period, pa možda i snijeg. Kristijane, hvala ti na razgovor. Hvala i vama. Toliko za danas, stigli smo do kraja regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Budite s nama i sutra. Do tada, lijep pozdrav.